Rođen kraj Vinkovaca, porijeklom iz Like, školovan u Slavonskom Brodu, a veći dio života provodi u Zagrebu. Mato Jurković zaista je slikar koji ima više adresa i ljubav prema mnogim dijelovima Hrvatske, koja je zasigurno utjecala i na njegovu umjetnost. Nisam se držao jedne teme, za mene je slikarstvo definitivno univerzalna stvar, a motiv nije sasvim presudan, što ne znači da se nisam zagrijavao povremeno za određeni motiv, tako da naprosto ne bi izdvojio niti jedan motiv. Više bih rekao da sam se opredijelio za pastelne tehnike, prije svega ulje, preko 90% radim ulje. A teme su mi od pejzaža, dakle perceptivnog slikara, aktova, portreta i tako dalje, do nekakvih konceptualnih, ja bih rekao, gotovo apstraktnih stvari koje su me jedno vrijeme držale. Sad čovjek opet vrati figuraciji, pa onda, da kažem, mijenjaju se te teme. U svom gotovo 50-godišnjem radu sakupio je 50-ak izložbi, što samostalno, što grupno, a izlagao je i u inozemstvu. Posebno je bio zapažen u Italiji, a iako je kontinentalac, veliku ljubav ga i prema Splitu, gdje je imao važnu i uspješnu izložbu. Jedna od posljednjih velikih tema bile su mi jedra, koja sam nekoliko puta izlagao, prije svega u Splitu za 100-godišnjicu Mrdujske regate, s time da sam posle izložio to lani u Zagrebu. Sada sam u fazi jednoga, ja bih rekao ne isključivo slikarskog, ali opet sa tom podlogom projekta koji bi trebao biti neka podloga za, ajmo reći, turističke aspekte dizajna i grafičkog dizajna, podloge za etikete, podloge za neke CD i tako dalje. Na taj način ovaj slikar povezao svoje dvije velike ljubavi, slikarstvo i grafiku, kojima se bavi u tolikoj mjeri da gotovo nema vremena za išta drugo. Ipak kao uspješan i ostvareni slikar, našao je vremena za ponavljanje i usavršavanje jednog već napravljenog ciklusa, i to na posve drugačiji način. Akt je jedna tema koju imate službeno na akademiji. Međutim, nekako ja bih tamo više shvatio kao anatomiju, ne ono što je, ja bih rekao, nekakav erotizirani ciklus koji sam ja imao nakon one velike izložbe Hrvatskog slikarstva i umjetnosti na temu erotike u umjetničkom paviljonu. Moram reći, nisam bio nešto oduševljen, osim sa par slika. I onda sam tražio svoj izraz i mislim da sam ga i našao. S tim da sam jedan dio slikao direktno po modelima, mislim, s tim da sam se tu ne htio iskazati kao crtač, jer za takvu stvari kako što sam ja doživio je to bilo potrebno. A s druge strane, mislim da je čak zreli jedan veliki ciklus moj od jedno 6-7 izložbi sa temom takvom da sam po modelima napravio skice, a posle po skicama napravio jednu intimističku atmosferu atelija, modela itd. Poput mnogih drugih slikara, sa stanjem u umjetnosti nije zadovoljan. Troškovi su preveliki, a premalo se ulaže. No kako kriza umjetnosti nijednog od slikara iz naše emisije nije natjerala da od nje odustane, tako nije ni Jurkovića, koji voli djelovati humanitarno. Moj rad se osim na izložbama odvijao u okviru humanitarnih kolonija, koje su različitih namjena, najčešće za hendikepirane, za djecu i tako dalje. Tu imam zbilja ogromni broj učešća. Na neki način sam se vezivao, mislim, kada sam imao vremena, pa sam oslikavao neke, kako bi rekao, područja što Hrvatske, nekih gradova, pa i u Italiji, specijalno Cremone. Kao veliki ljubitelj pejsaža, obožava slikati vani, no promjenjivo proljetno vrijeme na dan našeg intervjua ovaj put ga je zadržalo u njegovom ateljeu, gdje je ostao marljivo raditi nakon našeg odlaska. Uz vječitu razigranost tema, boja i formata, zbog kojih i nakon toliko godina rada ostaje i dalje aktualan i nov, ne sumnjamo kako će u svom ateljeu još godinama raditi na obogaćivanju hrvatske umjetnosti.